Dobro, kad ste spomenuli agenciju, evo s nama je gospodin Hajdaš Dončić, direktor, sad ću morat pažljivo pročitati, direktor Zagorske razvojne agencije, je li tako? Tako je. Što vi zapravo radite? Što je vaše zanimanje? Naš zapravo primarni zadatak je provođenje različitih projekata od strane županije, a sa posebnim osvrtom dakle na projekte Europske unije, što zapravo smo i do sada uspješno implementirali. Dakle, mi smo neka mala jedinica koja zapravo brine o regionalnom razvoju naše Krapinsko-Zagorske županije. Ko je vas osnovao? Županija. Mi smo u 100% vlasništvu županije i dakle jedina nam je županija vlasnik. Dobro, i koje programe ste vi do sada implementirali za razvoj svoje županije? Mi smo u principu implementirali programe bivšeg FARA, dakle to su bili programi prekogranične suradnje Hrvatska-Slovenija, gdje smo zapravo uspješno završili 7 projekata prekogranične suradnje, dakle Krapinsko-Zagorske županije i regije Dravinsko u Republici Sloveniji. Prije svega, ti programi su nam služili za jačanje naših kapaciteta, dakle smo educirali, obučili 40-ak projektnih menadžera iz svih općina i gradova Krapinsko-Zagorske županije, a zatim ostvarili smo neke konkretne rezultate, dakle oni koje ljudi vole, koji su vidljivi, to je označavanje različitih vinskih cesta, planinarskih cesta, jačanje tradicijskog obrta. Dobro, da vas sad konkretno pitam, koliko, zapravo pojednostavljeno, koliko je novca vama bilo na raspolaganju od Europske unije? Onoliko, a koliko ste od toga iskoristili? Onoliko koliko smo sami mogli iskoristiti, mi smo iskoristili maksimalno. Dakle, mi smo iskoristili nekakvih 1 milijun eura po prekograničnoj suradnji. Nama je zapravo primarni problem bio zapravo osiguravanje vlastitih sredstava. U kojem postupku malo su vlastita sredstva? E sad ovisi, dakle do sada imali smo omjer 75-25, sada će biti omjer 85-15 i sada je tu jedan problem koji nažalost još uvijek nije riješilo. 85 su sredstva Europske unije, a 15 je vlastito naše sufinanciranje. Kažem, sad je ključni problem zapravo kako osigurati ovaj naš dio za sufinanciranje, jer neke europske zemlje, dakle primjerice susjedna Slovenija, dakle država, njihova regionalna ministarstva osigurala se taj fond umjesto njihovih lokalnih jedinica, a mi nažalost još uvijek nemamo osiguran taj fond, nego imamo samo određena sredstva u proračunu koja nisu striktno definirana. Ja se sada bojim, dakle, da će biti vrlo teško, osobito ovim županijama koje pregovaraju sa zemljama Europske unije, dakle Italijom, Slovenijom i Mađarskom, da osiguraju vlastita sredstva, a isto tako da osiguraju sredstva za sufinanciranje, jer sad priča malo promijenila. A to zapravo ima jednu i dulju, da tako kažem, pozadinu, a polazi ono što je rekao ministar, zapravo nedonošenja zakona o regionalnom razvoju, koji bi onda, dakle, većinu stvari i točno definirao. Dakle, definirao bi razvojne ugovore između županija i ministarstava, tako da bi se u svakom trenutku moglo znati koliko koja županija ili općina može dobiti od različitih ministarstava, neovisno koja je politička nomenklatura, da tako kažemo, na vlasti. Bilo u općini, bilo u gradu, bilo u državi. Dakle, dobro, to je jedno malo ministru kašnjenje. Dobro. Ministre? Ovo me raduje da je gospodin Dončić dobro, vidim iz ovih par rečenica, dobro educiran i o strategiji i o zakonu.